Drage kolegice i kolege, srdačno pozdravljam. Evo nadam se da ste dobro, da izbjegavate ovu koronu. Ja sam to uspješno činio godinu i pol dana, ali u zadnja dva tjedna je i mene dohvatilo, ali sam sad u onoj fazi opora. Sam u svakom slučaju izoliran i čak mi ova online verzija trenutno i odgovara. Iako nisam ljubitelj i vjerujem da ćemo imati priliku dogledno vrijeme se stvarno i fizički naći. Evo ja ću prije nego što započnem i napravim uvod, probat ću podijeliti sa svima vama ekran. Imam jednu prezentaciju, sad kad bi ja to znao iz prve napad bilo bi jednostavno. Evo ga tu je. O, ga ne vidimo. Gore, share contact. samo da, da ga nađem. Ovo. Evo ga. Evo, samo mi Filipe potvrdi Uh, ja, ja vidim, nadam se da i ostali. vidi se sad. Vidi se. Odlično, čekajte samo da onda startam tu aplika ovoga prezentaciju. Dakle, kao što je Filip već kazao, danas sam planirao govoriti o bici, dakle, sa Osmanlijama, možda i manje poznatoj bici koja se je na prije ove poznatije i glasovitije krbavske bitke, dakle riječ je o bici na gazu Zrinskih 1483. godine. E, Treba reći odmah na početku da je riječ o pobjedi združene kršćanskih snaga, to Hrvatske vojske, u bitci sa Osmanlijama, riječ je o dvodnjenoj bitci koja se odigrala na obalama rijeke Une 29. i 30. listopada 1483. godine, i ta je bitka u hrvatskoj historiografiji percipirana kao važan događaj koji je oblikovao danji tijek povijesnih zbivanja na granici sa Osmanskim carstvom. Stoga u istinu ne treba čuditi što se spomenu na istu bitku nalazi gotovo u svim sintezama hrvatske povijesti od druge polovice 19. stoljeća, to jest od vremena stasanja modernih hrvatskih historiografije do danas. Tako je u svojoj prvoj modernoj sintezi hrvatske povijesti, onoj iz pera Tadije Smičiklasa, on bitci posvetio gotovo dvije stranice. Pri tome je donio povijesne podatke o vremenu i približnom mjestu odigravanja bitke, predstavio ključne sudionike, ali i u crtava ostikao tijek i posljedice bitke. Te je zaključio da je, pa citiram njegove riječi, pobjeda ova je na daleko veselila kršćanski svijet, jer su sinovi drugih naroda bilježe međumislavne dane kršćanske. Znatno detaljnije, deskriptivno prenoseći vijesti i sačuvanih vrela, pisući u pozitivističkom maniri, Vjekoslav Klajić je u četvrtom svesku svoje sinteze o hrvatske povijesti ovoj bici posvetio čak nekoliko stranica. I upravo je popularnost te Klajićeve sinteze koja je svoje reizdanje doživljala 80. godina 20. stoljeća, omogućila percepciju tog događaja među širim čitateljskim e, krugom. S druge strane, vrlo vjerovatno zbog sažetosti forme, dakle, pisane forme koju, kojom se služio, bitko na gazu Zinski u svojoj sintezi važna, jer je dugo bila zapravo se učilišni na tada jedinom hrvatskom sveučilištu u onom u Zagrebu i koja je doživjela nekoliko ovoga reizdanja. Zanimljivo je da je Ferdo Šišić ovu bitku nije niti spomenuo, pa ipak ona je našla mjesto u većini narednih sinteza Hrvatske, što srednjovjekovne, što općenite povijesti, i to posebice u onima koje su tiskane nakon osamostaljenja Hrvatske. Poput poznate knjige Ive Mažura na Hrvati i Osmansko carstvo, ili one ško, sinteze hrvatske povijesti, školske knjige koju je uredio pokojni akademik Franjo Šanjek, no i u drugim različitim monoautorskim sintezama, poput ovdje donosim sintezu Ive Golštena, hrvatska povijest, a pažnja je ovoj bici posvećena i u najnovijoj sintezi, onoj više svešćanoj sintezi što izlazi u izdanju Matice Hrvatske. Dakle, današnji cilj moga izlaganja u prvom redu definirati samu točnu lokaciju bitke, to je gdje se točno na rijeci Uni nalazi taj gaz Zrinskih gdje se bitka odigrala, ali i prikazati detalje tijeka bitke kao i motivacije te poteze ključnih aktera. Stoga ću u ovom izlaganju pokušati odgovoriti na ova kao i na neka druga pitanja, poput pitanja koja je bila geostrateška važnost prijelaza na rijeci Uni u blizini današnjeg dvora na Uni u to doba, dakle u drugoj polovici 15. stoljeća, ne 16. Ili pak uh, rasvijetliti odgovor na pitanje koje su bile posljedice indirektne ili direktne osmanskog poraza u, u ovoj bilici. Na navedena pitanja nastoja ću odgovoriti širokom kontekstualizacijom samoga događaja te detaljnom analizom kako sačuvanih pisanih vrela i različitih povisnih karata, tako i analizom prostora na kojemu se bitka odigrala. No prije nego što krenem na sami događaj, trebalo bi posvetiti samim pisanim vrelima koji svjedoče, koji nam donose vijesti o ovom događaju. Najviše vijesti o događajima prije i samom tijeku bitke na Gazi Zrinskih ima u pismu što ga je kralj Matija Korvin poslao papi Sikstu četvrtom svega nekoliko dana nakon bitke, to je šestog studenog je datirano pismo. Kako je isti detaljan opis bitke, kralj Matija Škovin poslao i napojskom kralju Ferdinandu I, te mletačkom duždu Giovani u u Moćenigu, ali i kalabrijskom hercegu Alfonsu Argonskom, kao i napojskom vojvodi Giovani u Sforci, te ferarskom vojvodi Herkulu de Esteu, može se pretpostaviti da je zapravo bila riječ o jednom cirkularnom pismu koje je bilo svojevrsna antihazbuška propaganda. Naime, u to doba, već je nekoliko godina, kralj Matijaš imao prvo zategnute odnose sa Fridrikom III. Hasburgovcem, a potom je ušao u oružani sukob sa njim, i to poglavito oko pitanja Češke krune. Mogućnost da je kraljevo pismo svojevrsna anti propaganda vidljiva je i iz činjenice da je u tom pismu kralj nekoliko puta naglasio da su osmalnije prije bitke opustošili krajeve pod vlašću Hasburgovca. Vrlo vjerovatno na taj način je pokušao Hasburgovce prikazati kao nesposobne vladare koji nisu mogli organizirati ni obranu svojih zemalja, za razliku od njega, čiji je Ban, kao predstavnik kraljevske vlasti, odnio veliku pobjedu nad Osmanlijama. Upravo stoga, toga, pismu kralja Matijaša, iako je najriječitije ovom događaju, to je interpretaciji i vijesti o bitci, koje se mogu u, dakle, u tom pismu pronaći, treba pristupiti sa određenom dozom opreza. S druge strane, vijesti o osmanskom porazu na gazu Zrinskih sačuvane su i u nekoliko kasno srednjovjekovnih i naravno novovjekovnih narativnih izvora, to jest kronika, i kršćanske provinjenice. Dakle, ne, još uvijek ne poznajemo nijedan osmanski izvor koji bi donio vijesti o ovom događaju. E, Tako razmjerno kratke vijesti o obici zapisuje Antonio Bonfini u svom dijelu Rerum Hungaricum Decades. Riječ je o kroničaru na dvoru kralja Matijaša koji je imao zadatak napisati povijest Ugarske, no kako je Bonfini preminuo 1503. Do, godine e, u dobu vladavine kralja Vladislava II. njegovo je dijelo zapravo ostalo nedovršeno. Otprilike u, u isto vrijeme, to je s početkom 16. stoljeća, ja tako Bunrest, tada župnik u blizini Vortenzea u Koruškoj, dovršio je svoje dijelo Diosterajhiše kronik. Te se i on u tom svojoj kronologiji, tom svom dijelu, također usvrnuo na bitku na gazu Zrinskih. Nadalje, vijesti o kršćanskoj pobjedi u bitci na gazu Zrinskih bile su poznate i kroničarima iz sredine 16. stoljeća. Tako je razmjerno toj bitci posvetio Fra Ivan Tomašić u svom dijelu Kronikom Breve Regni Kroacije, napisano dakle u to doba sredinom 16. stoljeća. Što više, u vrlo kratko se na bitku osvrnuo Jan Anton Vramec u svojoj, i to na hrvatskom jeziku, napisanoj kronici dovršenoj 1578. godine. U pregledu ovih kasno srednjovjekovnih, jedno novovjekovnih vijesti o bici na gazozinskih, treba, također treba ukazati na kratku bilješku napisanu na hrvatskom jeziku na glagoljici, koja se nalazi na glagoljaškom brevijaru, što ga je u Vatikanu pronašao Ivan Kukuljević Sakcinski. Na kraju ovog pregleda izbora treba kazati kako je ovdje riječ o narativnim dijelima, dakle dijelima koji su nastale u u točno određenom vremenu, često i dužem vremenskom periodu i često dosta nakon samog događaja na o kojem danas govorimo. Jel? Dakle, to su, to su dijela koje su pisana u određenom situacijskom kontekstu, da je svaki... imao neke svoje motive e, e, pisanja e, i načine pisanja, te se s tim, e, stoga tim vijestima također e, treba pristupiti s dozom određenog kritičkog promišljanja, dakle ne uzimati ih ono što bi se z pojednostavljeno reklo, zdravo za gotovo. Prije nego što krenem na analizu dakle, događaja koji su prethodili bici, vrijedilo bi ukazati na prometnu važnost unskonstanskog porjeća u kontekstu osmanskih provala u drugoj polovici 15. stoljeća. Naime, rijeka Sana svojim tokom od izbora u blizini sela Donja Pecka, dalje teče Sansku i Prijedovsku kotonu, je zapravo prirodna poveznica doline rijeke Une, jednog od najvažnijeg prometnog pravca koji je povezivao srednjovjekovnu Ugarsku i Slavoniju sa Hrvatskom i Dalmacijom, sa prostorima srednjeg i gornjeg toka rijeke Vrbasa, to je prostora srednjovjekovnih donjih krajeva i dalje prostora srednjevjekovne vrh Bosne. Iako su prve osmanske provale na šire prostore donjeg pounja zabilježene već početku početkom 15. stoljeća, ipak je protuofenziva kralja Matijaša Korvina i početak formiranja kasnije Jajačke banovine početkom 1464. godine. To je zapravo niz utuđenih gradova u kojem je središtu dakle, bio najvažniji tvrdi grad Jajce. Formiranje te zone obrane zapravo je na neko vrijeme odagnalo osmanske upade u dolinu rijeke Sane i dalje prema rijeci Uniju. No, početkom 8. desetljeća 15. stoljeća i u dolini rijeke Sane i Une počela se osjećati sve veća nesigurnost zbog sve češćih osmanskih provala. U to doba, to o tome možda ponajbolje svjedoči činjeni se da je ugarsko-hrvatski kralj Matija Škorvin odobrio 16. prosinca 1470. godina knezovima Stjepanu, Ivanu, Nikolu i Mihovilu, dakle knezovima Blagajskima, je osobno prisustvovati Banskom i Kraljevskom sudu, već da mogu poslati svoje izaslanike, prokuratore, sa ovjerenim pismima i pečatima. Zanimljivo je da je to ispravi kralj jasno naveo kako je ova iznimka učinjena knezovima Blagojskima zbog sve veće opasnosti od osmanskih pljačkaša koje napadaju put na sve nesigurnijim putovima. I u istinu, dolina rijeke Sane sredinom 8. desetljeća 15. stoljeća postala je jedna od glavnih smjerova osmanskih provala dalje prema zapadu. Tako je zabilježeno da su u jesen 1474. godine da jedna velika osmanska postrojba od oko 8000 vojnika prešla rijeku Unu i Savu i provalila skroz do Ptuja, Varaždina, Koprivnice i na povratku Rakovca i Križevaca. Moguće je da su dakle već tada osmanske čete na svom putu prema Bosni koristili, dakle na povratku prema Bosni, koristili gazove na rijeci u Uni i to upravo u rijeke Sane u Unu. Stoga je isto tako moguće da su knezovi Zrinski, koristeći dobar položaj svoga tvrdoga grada Zrina, od kojega se vrlo brzo moglo doći do rijeke Une i Sane, nastojali osujetiti osmanske provale. Tako je primjerik se zabilježeno da je knez Petar II. Zrinski 1475. godine porazio Osmanlije na njihovom povratku u Bosnu. Naime, početkom te 475. godine Ahmed Paša je neuspješno opsijao grad Zrin, a te knjez Petar II. Zrinski imao dovoljno vremena pripremiti svoje čete i namjestiti osmalnijama zasjedu u trenutku njihovog povratka u Bosnu. Tom prigodom, kako to svjedoči austrijski izvori. Velik broj ljudi je oslobođen, dakle riječ o ljudima koji su smalnije smal vodili u zarobljeništvu. U izvoru nije točno navedena gdje se ta bita odigrala, no najvjerojatnije se to zbilo negdje na posljednja knezova Zrinskih i to, opet najlogičnije bi bilo, u blizini Ušće unu Sanjevunu, to jest u blizini današnjeg Bosanskog Novog. Što više, vrlo brzo nakon smrti naslovnog bosanskog kralja Nikola Iločkog sedamdeset 1477. godine, koji uspješno vodi obranu Jajačke Banovine, uslijedio je novi val osmanskih upada na hrvatsku i Slavoniju, pa su one tako te 477. godine dosta opustošene. I naredne 478. godine zabilježene su nove osmanske provale kroz doline rijeke Sane, Unu i Une prema Slavoniji. Tako je u ljeto te 478. godine su hrvatske velikaše predvođeni Petrom Zrinskim ponovno porazili osmanske čete koje su se vraćale nazad u Bosnu i to po završetku svog pljačkaškog pohoda. O ovom događaju svjedoči spomenuta kronika Jakoba Unresta s početka 16. stoljeća. I ta se bitka vjerojatno odigrala negdje na posljednjima knjeza Zrinskoga u donjem polju, dakle na prostoru njegovog Zrinskog vlastelinstva. Najveći poraz do tada osmanske čete iz Bosne doživjeli su u dvodnevnoj bitci koja se vodila dakle, 29. i 30. listopada 1483. godine kod Broda Zrinskoga. U Njoj je ban Matijaš Gereb porazio veliku osmansku vojsku koja je sa sobom vodila velik plijen i mnoštvo zarobljenika. No postavlja se pitanje točne lokacije bitke te pri trebamo odmah napomenuti da pri odgovaranju na to e, pitanje zapravo sačuvani srednjovjekovni izvori, izvori iz 15. i 16. stoljeća, nisu pretjerano riječiti. Tako je e, ugarski kroničar Antonio Bonfini u svom nedovršenom dijelu s početka 16. stoljeća, dakle Rerum Hegaricum Decades, jednostavno naveo da se bitka odgrala na prijelazu rijeke Une u Hrvatskoj koja se uljeva u Sav. U svom opisu e, lokacije jednako je nepretizani kroničar Anton Bramec koji je pisao dakle, sredinom 16. stoljeća, koji je naveo da se bitka odigrala juni, pri une vode. Precizniji podaci o lokaciji bitke mogu se naći u spomenutom glagoljaškom brevijaru, to jest u bilješci u glagoljaškom brevijaru. Tamo je najme navedeno da se bitka odigrala kod broda Zrinskoga, kaže gospoda Hrvatska Turke pobiše na brodu Zrinskoga. Pri čemu lokacija ovog riječnog gaza nije navedena. Ipak, lokacija broda Zrinskoga, to je gaza na rijeci Uni, bile je očito dobro poznata fra Ivanu Tomašiću, kroničaru iz 16. stoljeća. Naime, oni opisujući svoju bitku u svom dijelu kronikom breve Regni Kroacije, naveo da se bitka odigrala pa u prijevodu kod rijeke Bagunti, to jest Une, na Granđi, gdje se, danas, gdje se sada, dakle u njegovo vrijeme, nalazi Novigrad. Riječ je o Kaštelu Novi, što ga je u blizini Ušća u Rijeku Sanu, dakle Sane u, u Unu, početkom 16. dao izgraditi Nikola III. Zrinski. Prvi put se spominje kao posjed, to jest manje otvrđenje Brodski, ugovoru između njega i kneza Ivana Karlovića Kurjakovića iz 1509. godine, te potom 1524. godine upravo kao utvrda Novi, to jest Novigrad. Treba reći da je riječ o gazu preko rijeke Une, koji se nalazi između današnjeg sela Matijevića, sa hrvatske strane, granice, to je rijeka Une, i središta današnjeg Bosanskog Novog taj gaz, ne znam koliko poznajete taj prostor, dakle to je jedno kupalište i vi zapravo možete vrlo jednostavno prekoračiti u ljetnim mjesecima rijeku Unu i preći na drugu bosansku stranu. Sam gaz prikazan je na jednoj kartografskoj skici, što su je kartografi u službi Grofal Marsilija, Luigi Marsilija, izradili krajem 17. stoljeća, to je cijeli onaj niz kartografskih skica i karata koje su radili potrebe onog glasovitog dakle mira u Svijenskim Karlovcima 1699. godine, to je za potrebe definiranja granica. Ovdje vam je taj izvornik se dakle čuva u e, Bolonji, u sveučilišnoj knjižnici u Bolonji, gdje je Ustavština grofa Marsilija. I evo ovdje jedna ta skica, e, dakle, novi novum, to je, dakle, novi novi, to je prostor današnjeg dvora, e, naznačena je rijeka Žirovac, ovdje se ne vidi, ovo je rijeka Sana, i evo, naznačen je, dakle, taj gaz, taj prijelaz, koji je očito korišteni u osmanskom periodu, a je korišteni dakle, u srednjovjekovnom periodu. A, vrlo vjerojatno su na tom mjestu osmalnije pokušale prijeći u Unu i tu se odigrala ta bitka o kojoj danas govorimo. Dakle, to je taj gaz Zrinskih, dakle, nalazi se dakle, na posjedu knezova a, Zrinskih. A, s druge strane, u nastavku bi nešto progovorio o brojnosti i sastavu vojske, sukobljenih strana. Prema sačuvanim vrelima, koje su isključivo kršćanske provjenjenci, dakle nemamo osmanska vrela, osmanska vojska koja je 1483. godine krenula u pljačkaški pohad na Hazbuške nasjedne zemlje, a sa kojom su se kršćanske, to hrvatske snage, sukobile na gazu na rijeci Uni koncem listopada iste godine, bila je sastavljena od četa okuptenih na prostorima osmanskih provincija Mezije i vrh Bosne. To je riječ je bila o osmanskih snagama s prostora današnje Bosne, središnje Bosne i Srbije. Očito je, uglavnom, bila riječ o akinđijskim četama u kojima je mogu, vrlo vjerojatno su te akinđije pratili i odžene skupine martologa. Prema riječima fra Ivana Tomašića, glavni zapovjednik Osmanske vojske bio je Harsipaša, dok mu je u pratnji bio vojvoda Serli Hasan. U svom pismu dvojcu osmanskih vojske nekad spomenuje i kralj Matijaš, kaže, duce se orim duo dakle, dvoje njiho... dvojca njihovih vođa no on ih nije imenovao ali je zato naveo da su kapti, da su nakon bitke obojica bila zarobljena. Ovo treba odmah napomenuti je suprotno od navoda iz Tomašićeve kronike u kojoj je decidirano navedeno kako je bitku preživio vojvoda Serli Hasan koji je izbjegao zarobljavanje nakon poraza i to prepravoši rijeku Unu ovoga, a, a, sklonuši se dalje u Bosnu. Ovu razliku u sačuvanim vijestima moguće je protomačiti ili na način da kralj nije bio dobro informiran, to jest nije imao detaljne informacije, pa vidjeli ste nini naveo imena osmanskih zapovjednika ili je kralj, uzevši u obzir propagandnu svrhu njegovog pisma, zapravo nastajao dodatno naglasiti uspjeh Ana navode obojice osmanskih zapovjednika. U svakom slučaju, moguće je da je jedan osmanski zapovjednik predvodio čete iz središnje Srbije, a drugi pak iz središnje Bosne. Naime, uzimajući u obzir da je glavni zapovjednik osmanskih snaga bio Harsi Paša, kao i činjenicu da je prostor Srbije u trenutku bitke već duže vremena bio inkorporiran u prostor osmanske vlasti, ali i činjenicu da je prema Tomašićem u pisanju iz bitke se spasio Serli Hasan, vjerovato jer je bolje poznavao prostor, moguće je pretpostaviti da je Harsi Paša zapovjedao snagama iz današnje središnje Srbije, a Vojvoda Serli Hasan četama iz današnje središnje Bosne. S druge strane, već je u svom pismu kralj Matijaš očekivano naglasio kako je bila riječ o velikoj osmanskoj vojsci, dakle o osmanskoj vojsci velike snage, turkos valida potencija, pri čemu nije naveo konkretno brojčano stanje, nije naveo koliko je osmalnija bio. Pišući o veličini osmanske vojske, kasniji kroničari su naveli konkretne brojke, pri čemu ipak treba na umu imati kako je riječ o narativnim vrelima, podlužnima, subjektivnim autorovim doživljajima i interpretacijama, shodno intencijama, to je s namjerama njihovog pisanja, kao i konačnici situacijskom konstruktu u kojem su se autori tih dijela u trenutku pisanja nalazili. Pa ipak, Kroničar Jakov Undres i u svojoj kronici napisao, dakle u kronici je napisano početkom početku 16. stoljeća, naveo da je osmanska vojska brojala 6,5 tisuća ljudi. Što je približno broju, što ga je u svojoj kronici, pisano u isto vrijeme, naveo ugarski kroničar Bonfini. On je zapisao kako je osmanska vojska brojala 7 tisuća konjanika, pri čemu je naglasio da je dakle, bila, dakle tisuća vojnika, pri čemu je naglasio da je bila uglavnom riječ o, konjanicima. S druge strane, Fra Ivan Tomašić je donio brojku od čak 15.000 osmanskih vojnika, što je značajno odstupanje od ranijih kronika. No, treba još jednom naglasiti kako je Fra Ivan Tomašić svoje dijelo pisao s sredinom 16. stoljeća, to je gotovo 70. desetljeća nakon samog događaja. Nije nemoguće da je ova uvećena brojka osmanske vojske trebala zapravo ostaviti dojam na čitatelja, kao što je to i čest bio slučaj sa brojevima u srednjovjekovnim narativnim vrelima. Dakle, vrlo vjerovatno su osmanske snage u Istorne brojele oko 6 do 7 tisuća vojnika. Ta procjena sukladna je i sa podatkom što ga je naveo kralj Matiješ, koji je kazao kako je zarobljeno ukupno 2000 osmalnija, među kojima i dvojca njihovih zabovjednika, što je ipak predstavljalo samo manji dio osmanske vojske. Kralje je dodatno znavaju da, da je većina osmalnija ili pobijena u bitci, ili se utopila u rijeci, pokušavajući se spasiti od poraza. Osmanska, os... 7000 vojnika i to uglavnom konjanika, što je naznačio svojoj kronici Antonio Bonfini, usporediva je sa brojnošću osmanske vojske predvođene Jakub Pašom, koja je početkom rujna 10 godina kasnije, 1493. godine, teško porazila kršćansku, to je hrvatsku vojsku na Krbavskom polju. Naime, i o toj bici različiti, opet poglavito narativni izvori, za osmansku vojsku također donose različite brojčane podatke od 3000 do čak 11000 koljenika. Ipak, da ne ulazimo u detalje, poslužujući se procjenom koji je kaznim nedavno učinio u svom radu kolega Krešimir Kužić, on je zaključio kako je osmanska vojska na Krvavskom polju brojala oko 8000 vojnika. Što više osmanske vojske koje su sudjelovale u ove dvije bitke, dakle na Gazu Zrinskih i Bici na Krvavskom polju, usporedive su i po još nekoliko elemenata. U prvom redu obje su bile sastavljene od na prostorima današnje središnje Bosne i Srbije. U objem vojskama cilj je bio pljačkanje hazburških nasljednih zemalja. Što više, svakim pojedinim kontingentom osmanske vojske koji je okupljen u pojedine provincije Osmanskog carstva, a koji se borio u vici na Krbavskom polju 1493. godine, zapovjedao je po jedan zapovjednik dok je vrhovni zapovjednik tada osmanske vojske bio Hadom Jakub Paša. Tako je u toj bitci jedno krilo osmonske vojske vodio Ismail Beg zapovjedajući Četama iz Srbije, iz Kruševačkog sandžaka, a drugo karelijski Beg Muhamed, koji po su zapovjedništvom bili ratnici iz Južne Rumelije. Dok je sredinom osmanske vojske kao vrhovni zapovjednik zapovjedao sam Jakub Paša. Komparativno bi se moglo zaključiti da je svakom da je svakim pojedinim od dva imenovana kontingenta osmanske vojce, vojske koje su sudjelovala u bici na gazu Zrinskih deset godina ranije zapovjedao po jedan zapovjednik. I to na način je godine snagama iz Bosne zapovjedao Serli Hasan, a snagama iz središnje Srbije Harsi Paša koji je e, tom prigodom ujedno bio i glavni zapovjednik osmanske vojske. I u konečnosti obe te dvije vojske osmanske vojske dočekane su od hrvatskih snaga na njihovom povratku u Bosnu. Te su osmanski zapovjednici u oba dva slučaja nastojali izbjeći sukob, očito je su bili zadovoljni do tada pribavljenim pljenom. S druge pak strane, glavni zapovjednik kršanske vojske, to hrvatske vojske, na ubici na gazu Zrinskih, bio je ban, hrvatski ban Matijaš Gereb. Uz njega su u bitci sudjelovali i brojni drugi plemići s prostora srednjevjekovne Slavonije i Hrvatske. U svojem pismu kralj Matijaš jedino je spomenuo bana Matijaša Gereba, što je logično. Uzmeli se u obzir propaganda svrha njegovog pisma, to jest činjenica činjenjem jedino bana Matijaša Gereba, kralj je indirektno naglasio važnost banske, to jest kraljeske vojske u sukobima, to jest pobjedi nad Osmanlijama. No u drugim izvorima navode se i druge uglednici koji su sudjelovali u boju na gazu Zrinskih. Tako je u svojim pisanjima uz Bana Gereba, Kronišar Bonfini naveo da su u boju sudjelovali despot Vuk Branković i knjez Bernardin Frankopan. Njih trojcu kao ključne zapovjednike kršćanske, to hrvatske vojske, naveo je u dakle svoj dijelu i Antun, dakle svojoj kronici i Antun Vramec. Za razliku od njih, kroničar Jakob Unres navio i druge zapovjednike kršanskih snaga, tako su prema njegovom pisanju uz Bana Gereba, despota Vuka i kneza Bernardina Frankopana u Bici sudjelovali i jedan knez Zrinski, vrlo vjerojatno Petar II., te hrvatski podban Gašpar Perušić, ali i sjenjski kapetan Blaž Manđar, i neki uh, imenom Vuk. Što više, prema pisanju fra Ivana Tomašića, u biti su sudjelovali i drugi velika, velikaši, to je pripadnici velikaškog roda Frankopana. On je naime uz Bana, Gereba i Despota Vuka, naravno da su u biti sudjelovali Ivan Frankopan od Cetina, te knjez Mihovil Frankopan od Slunja. Može se kazati da je spominjanje knezova Frankopana u pisanju Fra Tomašića logično zaočekivati, jer je Tomašić pisao sredinom 16. stoljeća pod svojevrsnim patronatom tadašnjih knezova Frankopana. Isto tako, u anonimnom autoru spominute bilješke na glagoljaškom misalu također je bilo poznato da su Zbana Gereba i despota Vuka u bici sudjelovali i drugi hrvatski plemići, kaže on i gospoda Hrvatska, ali ih on pritom nije poimence naveo. Dok sačuva napisana vrela šute, da tako kažem, u brojnostu i sastavu kršćanske vojske, može se pretpostaviti da je ona svojom brojnošću bila otprilike jednaka osmanskoj vojci. I to temeljem činjenice da je u bitci odnijela pobjedu. Kao i temeljem činjenice da, da, da se kao sudionici bitke spominju brojni hrvatski velikaši koji su vjerovatno u bitku doveli svoje banderije. Također treba napomenuti da je u Hrvatskoj bici kršćanska vojska bila u snazi i razimljeno sukladna osmanskoj vojsci, no tom prigodom, iako je bila brojnija, sačinjavao je znatno manji broj konjenika, roda vojske, koji je imao presudnu uh, ulogu u samoj bici. Očito je važnu ulogu u bici na gazu Zrinskih, imao banski banderi, jer se kao uh, sudionik bitke ne spominje samo ban Matijaš Gereb, koji je, dakle, tim banderijem zapovjedao, već je u biti sudjelovao i podban Gašpar Perušić. Osim ove kraljevske postrojbe, u Bici je također sudjelovao vojni kontingent iz Senjske kapetanije, na što ukazuje prisutnost Senjskog kapetana Blaža Mađara. U Bici su sudjelovali i hrvatski islamovski magnati sa svojim četama. Uh, tako su u biti sudjelovali banderi i knjezova Frankopana, okupljeni na njihovim posjedima u srednjevjekovnoj Hrvatskoj, oko Moduša, Slunja i Cetina. Od slavonskih plenimića u biti je sa svojim četama sudjelovao, sudjelovali su knezovi Zinski, to je Petar drugi Zinski. Uh, u svakom slučaju, kako se prema dekretu kralja Vladislava Jagelovića iz 1494. godine, to je deseta godina nakon ove bitke, pojedini je velikaš mogao raspolagati vlastitim banderijem ukoliko je mogao opremiti čak 400 teških konjenika, dok bi u suprotnom, ako to ne bi mogao financijski podnijeti, morao sa svojim četama sudjelovati u županijskim banderijama, može se pretpostaviti da je slično stanje bilo i u vrijeme bitke na gazu Zrinskih. Dakle, ukoliko se pretpostavi da je svaki velikaš koji je sudjelovao u bici na gazu Zvijenskih, a koji su poimjenice spomenuti u sačuvanim vrelima, dakle Vuk Branković, Petar II. Zrinski, Bernardin Frankapanon Modruša, Frankapanon Cetina, Mihovli Frankapanon Slunja, da dakle, kako se pretpostavi da svatko od njih sudjelovao sa svojim banderijem, te da su velikaški banderiji u to doba također brojili oko 400 konjenika, te ako se tom broju pridodaju još banski banderi te kontingent kraljskih vojnika pristiglih iz Senja, dolazi se do broja od oko pol tisuća konjanika i oko sedampet tisuća pješaka. Uzevši dakle takva vojska je u svojoj snazi dakle bila usporediva osmanskoj vojsci od 6. Do 7 tisuća vojnika i to uglavnom konjanika naime iako brojnija kršćanska vojska tojest hrvatsku vojsku očito je sačinjavao manji broj konjanika baš kao to što je to bio i slučaj bitke na krbavskom polju stoga su kršćanski zapovjednici pobjedu mogli ostvariti samo ukoliko u svoju korist iskoriste strateške i taktičke prednosti koje im nudi okolni teren to jest ako izbjegnu sukop na otvorenom polju. Kao što je već rečeno, najdetaljniji opis događaja prije i tijekom bitke može se naći u pismu kralja Matijaša Korvina, poslovnom papi Sixtu IV. 6. studenog 1483. godine, to je svega nekoliko dana nakon bitke. Iako Treba još jednom napomenuti kako je kraljevsko pismo bila svojevrsna antihazmiška propaganda, ipak unatoč što činjenici, baš kao i razmjernoj kičenosti stila pisanja, iz istoga se pisma može raspoznati, to, to jest, rekonstruirati kako događaje prije, tako i tijek bitke. Jer ipak je riječ o najdetaljnijem izvještaju o samoj bitci, ali i o događajima koji su joj prethodili. U svom pismu kralj Matijaš je prvo naveo da je bila riječ o velikoj osmanskoj vojsci sa četama poglavito okupljenim na prostorima današnje središnje Bosne i Srbije, dakle Mizije Eks i vrh Bosne. Potom da je osmanska vojska prošla kroz Hrvatsku, te potom opustošila zemlje pod vlašću Njemačkog cara, dakle Krajinsku i Štajersku, već iz ovih riječi može se zaključiti kako je bilo u osmanskoj pračkarskoj postrebi, a ne o nekakvoj vojnoj sili kojoj bi cilj bilo osvajanje teritorija. Što više, iz kraljevih riječi da je Ban Matijaš Gereb okupio vojsku nakon što je primio vijesti, da su osmanske čete prešle Unu, te potom i Savu, te da su se uputili prema granici Štajerske i krajinske Imajući na, u, na umu ranije rečeno da je bila riječ o osmanskim četama s prostora vrh Bosne, može se zaključiti da su osmalnije i na početku svog pohoda te 1483. godine koristi ili dolinu rijeke Sane i gazove na rijeci Uni u blizini ušća Sane u Unu, to jest na prostoru Zinskog povolja. Što više iz istih vijesti vidljivo je je činjenica da je Hrvatska se vojska okupila tek nakon što je osmanska vojska već ušla na prostor srednjovjekovne Slavonije, Te i na ovom primjeru su ponovno vidjeli uobičajeni onodobni problemi prikupljanja informacija i okupljanja vojske, što je poglavito bilo uzrokovano činjenicom da nije postojala stalna stajača vojska. Naime, zbog sporosti okupljene vojnih snaga, kršanska, to hrvatska vojska, tijekom druge polovice 15. stoljeća, uglavnom je samo mogla dočekati osmanske pljačkaše na njihovom povratku. Za ovu praksu opet je najzoritiji, najbolji primjer krbavska bitka iz 1493. godine. Kraljevi riječi svjedoče o vojnom iskustvu i taktičkoj domišljatosti Bana Matijaša Gereva. Naime, kralj je naveo kako je ban podijelio svoju vojsku na tri tabora, te jedan dio poslao da slijede osmalnije i prikupljaju informacije o njihovom kretanju, ali isto tako da remete osmalnijama kretanje povremenim napadima na njihovu kolonu. Ostatak vojske ban je poslao na mjesto kojim su osmalnije ranije prošli, tojest na gaz na Rijeci Uni što proizlazi iz nastavka teksta Kraljevoga pisma. Iz ovog Banevog poteza jasno je vidljivo da je on anticipirao dvije stvari. Prvo, ispravno je zaključio da će se osmalnije istim putem, to tojest dolinom rijeke Une i dalje sane, pokušati vratiti u Bostu. I drugo, Banita je također anticipirao kako najveći uspjeh, eh, najveći izgled za uspjeh u predstojećoj boju eh, ima ako se, dakle bitka odigre za kršćansku, tojest Hrvatsku vojsku na strateški dobro odabranom mjestu. Pri tome je bilo važno za predstojeći okrušaj odabrati lokaciju na kojoj osmalnije neće moći razviti svoju laku konjicu. Tako je primjerice Ban Ladislav Eger, Egervarski 1491. godine teško porazio osmansku vojsku u, klanci u klancu Vrpila na ulasku u Krvavsko polje. Dakle, na prostoru na kojemu osmalnije nisu mogli razviti svoju laku konjicu. Dok je upravo odabir otvornog polja za sukup sa Smalnijama bila bio ključna taktička pogreška koja je dovela do poraza u bici na Krvavskom polju dvije godine potom. Iz nastavka događaja jasno se vidi da su Osmanlije bili zadovoljni sa pribavljenim pjenom te godine, te da su nastojali izbjeći sukob s Banovom vojskom. Baš kao što je to bio i slučaj prije Krbavske bitke 1493. godine, kad su Osmanlije poslali svoje poslanike u kršćanski tabor, nudeći da uz pogodbu napuste Hrvatsku. Slično su učinili i te godinu, deset godina ranije. Naime, kroničar Jakov Unrest spomenuo je kojima su smanlije ponudili da će pustiti zarobljenike i platiti prelazak preko UNE, i to za svakog vojnika, to je Sabljuk, kaže u izvoru, po jedan gulden. S druge strane, kralj Matijaš u svom pismu nije spomenuo ove pregovore sa smalnijama prije bitke, iako je bila zapravo riječ u običajnoj praksi. Ona dobro. Ovo je razumljivo, jer je njegovo pismo imalo snažnu propagandnu svrhu, da bi spominjanje bilo kakvih pregovora sa osmalnijama svakako imalo negativne posljedice za promociju snage Kraljevske vojske u ratovima sa osmalnijama i to i u tome uloge njegovog prvaka bana Matijaša Gereba. Stoga je ovu razmjenu uobičajenu praksu pregovora među sukubljenim snagama prije samog okršaja kralj Matijaš ignorirao ako je u pregovorima bio i obaviješten. Te je dalje kazao da su, da su se osmalnije nakon nekoliko dana zaustavili, saznavši da ih kod gaza na rijeci Uni čeka Banova vojska. Te su nastojali naći preko Une kako bi Bana namamili da napusti gaz nakon čega bi oni zauzeli prijelaz. Kralj je zapravo u svom pismu opisivao, da tako kažem, igru živaca u kojoj su prema njegovim riječima pobjedu ostvarile Osmanlije. Naime, kralj je zapisao da su Osmanlije uspjeli odma, odmamiti Bana koji je napustio gaz i sa vojskom krenuo prema osmanskoj vojsci kako bi se s njima sugobio na, gdje god, na bilo kojem mjestu, to je gdje god ih zatekne. Ovo je zapravo opis koji više odgovara opisivanju Bana Gereba kao neustrašivog i bezkompromisnog bez borca protiv Osmanlija, koji je dakle, prihvatio izazov i krenuo u, u susret neprijatelju nego nekakvo taktiziranje ili pak navođenje pregovora s neprijateljima prije same bitke. Naime, kralj Matijaš u nastavku pisma zapisao je da su Osmanlije nakon što su čuli da je Ban podigao vojsku i udaljio se od rijeke, pohitali prema tamošnjem gazu, te čim su ga zauzeli, su započeli sa prebacivanjem vojske preko rijeke. Zanimljivo je uočiti da je Ban prema kraljevim riječima napao Osmanlije na gazu u trenutku kada su oni preko rijeke prebacili dio vojske i to jednog vojvodu sa 50 konjanika. U tom trenutku zasigurno je važnu ulogu imao Vuk Hrvat, koji je prema unrstovu pisanju bio ostavljen od Bana Gereba kako bi nadzirao prilaz preko rijeke. On je vrlo vjerojatno pratio kretanje Osmanija i njihovo pre, približavanje samome gazu na rijeci Uni. Isto tako, činjenica se da se Ban odlučio na napad u trenutku kad su osmanske čete bile zauzete prelaskom rijeke i to nakon što su rijeku prešli konjanici koji su predstavljali najopasniji dio osmanske vojske, ukazuje da je Banovo na puštanje gaza bio promišljen potis kojim je htio zapravo osmanlije navući u zamku. U svakom slučaju, bitka na gazu je trala do sumraka 29. listopada, nakon toga je dolaskom sumraka, a nakon što im je bio onemogućen prilaz preko rijeke, Osmanlije su se povukli prema nekom brdu, postaviši tamo svoj tabor, na način da su konjanici ostali u podnožju, a na vrh toga brda su postavili zarobljenike. Moguće da je riječ o dominantnom uzvišenju lebernica, to jest levernica, na kojemu je krajem 18. stoljeća, to je 1788. godine, podignuta istoimena nevelika bastionska utvrda. Dakle, na ovom prikazu označeno brojem 2. U svakom slučaju, ova vijest svjeđući da su smalni još uvijek vjerovali da će ostvariti pobjedu i uspjeti prijeći rijeku, te stoga nisu pobili zarobljenike kao što su to učinili prije krbavske bitke. Bitka je nastavljena u zoru idućega dana te je kralj o drugom danu bitke donio znatno manje vijesti samo je kratko kazao da je plavo i žestok boj kaže pugna crundisima athea asperisima komisa i u kojemu je i kva, kva je milosrdni bog udijelio pobjedu nama kršćanskom puku moguće je da su smalnije pokušali iskoristiti dominantan položaj uzvišenja lebernica na kojem su se utaborili te da su izvršili juriš nastojeći se probiti do rijeke Une i ponovno su pokušali prijeći tamošnji gaz. Ovaj pokušaj rekonstrukcije događaja može se tumačiti dakle, iz kraljevih riječi da je planuo krvav, citiram, i žestog boj, iz kojeg se, mogao, se bi se mogao raspoznati kako je uslijedio nakon osmanskog juriša. Što više, kratkoća kraljeva izvještaja o drugom danu bitke, ukazuje ili bi barem mogla ukazivati da, su, da se događaj toga dana nisu u potpunosti odigrali uspješno za kršćansku, to hrvatsku stranu. Naime, čini se da je osmanski juriš bio barem do jer se barem dio osmalnije u konačnici uspio prebaciti preko rijeke. Se. Pa je i sam kralj naveo da je manji dio osmalnija utekao, ali je za njima poslana potjera. Među njima vjerojatno je bio i Vojvoda Serli Hasan, za kojeg je zapisao fra Ivan Tomašić, da je izbjegao zarobljavanje preplivavši rijeku Unu. U svakom slučaju, kralj je jasno kazao da je u konačnici razbijena čitava osmanska vojska, te da, je, da su zarobljena dva osmanska zapovjednika i dvije tisuće osmanskih vojnika. A za ostale je rekao doslovno je rekao ili su ubijeni u borbi ili su se utopili u rijeci pokušavajući je preplivati dakle pobjeda je bila velika i ostvarena nakon dvodnevnog boja no postavljaju se pitanje, to bile posljedice toga događaja Svakako najvažnija direktna posljedica bitke na gazu Zinskih je bilo oslobađanje velikog broja zarobljenika, što spominju gotovo svi povijesni izvori. Tako je u svom pisu kralj Matijer zabilježio da je iz osmanskog zarobljeništa oslobođeno 10.000 duša i to poglavito žene i djece. Oslobađanje zarobljenika također je spomenuo i Jakob Unrest, dok je broj kod 10.000 zarobljenika također u svojoj kronici naveo Anton Vramec 1578, dakle u drugoj polovici 16. stoljeća. Baš kao istu brojku naveo je Antonio Bonfini u svojoj kronici koju on, koju on spominje 10.000 zarobljenika. S druge strane, Frajvan Tomašić je u svojoj kronici zabilježio da je oslobođeno čak 25.000 zarobljenika oba spola. Ovo je veličan broj koji je trebao poslužiti dodatnom naglašavanju značaja pobjede. A i sam Tomašić je u slučaju bitke na gazu Zrinskih bio sklon pretjerivanju u brojkama, što je vidljivo, kao što sam već rekao, u slučaju navođenja broja osmanskih vojnika. Uh, nadalje, iako je starija historiografija bila sklona rekao bih prenaglašavanju važnosti pobjede na u obici na gazu Zrinjskih prilikom sklapanja mira između kralja Matijaša Korvina i sultana Bazida II koncem te iste godine u smislu da je starija historiografija navodila kako je uh, taj po osmanski poraz bio ključni razlog koji je motivirao sultana na sklapanje primjerja. Ipak treba kazati da novija historiografska istraživanja ukazuju kako je kralj Matijaš Korvin nastao, nastoja ostvariti pribirje s osmalijama zbog ratnih sukoba sa carem Fridrikom III. Hasbrugovcim, dok je na osmansku stranu na sklapanje primjera svakako više utjecala unutarnja politička situacija na Osmanskom dvoru, to je sukob sultana Bajazida II. sa svojim bratom Džemom, kojega je u borbi za prijestolje podržavao veliki vezir Mehmed Paša. Te je stoga u to doba Sultan Bazi i drugi isklopio mir sa Vitezovima Ivanovcima jedan godine ili čak u dva navrata sa Mletačkom republikom dva i pet godine. Nastojeći na tako urediti vanjsko-političke odnose kako bi se mogao posvetiti unutarnjo političkom problemu unutar Osmanskog carstva, dakle pretenzijama njegovog brata Džema na prijestolje Dakle, ostaje otvoreno pitanje u kojoj mjeri je Osmanski poraz u Gazin u bitci na gazu Zrinskih utjecao na sklapanje spomenutog mira sa kraljem Matijašem Korbinom. S treće pak strane, niz prethodnih sukoba, što su se odigrali u blizini ušća rijeke Sane u Unu, te znatno većoj mjeri pobjede na gazu Zrinskih, zasigurno su značajno utjecala na nastojanja knezova Zrinskih gospodara toga prostora da ojačaju i bolje organiziraju obranu svoga velikog i za njih ključnog zrinskog vlastelinstva. Stoga ne treba čuditi da su u to doba zrinski na svome vlastelinstvu imali čak 11 većih ili manjih utvrđenja. Riječ je o tvrdim gradovima Zrin i Pedalj, te kaštelima, manjim utvrđenjima, Gozansko, Stupnica, Pastuša, Završki, Zemidrag, Dobra Njiva, Lišnica, Jamnica i Podmilanski, što se spominju u ispravi iz 1488. godine o podjelju posjeda Zrin između knezova Petra II. i Pavla III. Zrinskog. Što više, vrlo je upravo zbog svjesnosti o važnosti gaza na Uni u blizini ušća rijeke Sane, knezovi Zrinski su započeli gradnju utvrde novi, koja se nalazila, vjerojatno nalazila na izvršenju kula ponad današnjeg naselja, to, to je iz današnjeg dijela gradskog naselja Bosanski Novi, smještenog na desnoj obali rijeke Sane, neposredno iznad ušća u, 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 u Sane u Unu. To je na lokaciji na kojoj se mogao nadzirati ne samo gaz Zrinskih, to je taj prilaz preko rijeke Une, već i prostor nizvodno u Unom od ušća Sane, stane prema današnjoj strugi. U svakom slučaju ta utvrda je uglavnom izgrađena tijekom drugog decimalno 16. stoljeća i to vrlo vjerojatno samo inicijativno bez pristanka tadašnjeg ugarskog kralja Ladislava Ludovika II Gijelovića. I konačno treba ukazati na trend koji se pojavio, zadnjim, po, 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 pojavio početkom zadnjeg desetljeća 15. stoljeća, to jest nakon završetka primjera između Osmanskog carstva i Ugarskog hrvatskog kraljestva. Naime, u naredna tri desetljeća većina osmanskih postrebi, čiji su, up, či su, upadi kao cilj imali Hasbuški, to je poglavito Krajinsku i Štajlesku, uglavnom su izbjeglavali koristiti prometne pravce dolinom rijeke Sane i Gaz Rinskih, već poglavito koristili prometne pravce kraškim dolinama tadašnje sjeverne srednjovjekovne Hrvatske, to je spravce koje su iz Bosne preko uh, uh, like, krbave i modruškog kraja vodili prema Krajinskoj i dalje Štajerskoj. Na tu promjenu osmanske strategije moglo je uticati kako iskustvo poraza u bici na gazu Zrinskih jedna godine ali i spomenuta obrambena nastojanja zarinskih da učuste obranu svoga zrinskog vlastelinstva. Situacija se počela mijenjati početkom 3. desetljeća 16. stoljeća, to jest padom Knina, Drniša, Knina 1522. i Drniša iz Kranina godina na potom. Tada je dolina rijeke Sane i Une ponovno postala jedna od glavnih pozornica ratnih zbivanja, to je su ponovno počeli uveliko koristiti i prometne pravce dolinom rijeke Sane i Une, dalje prema prostorima središnje tojest to je današnje sjeverozapadne Hrvatske, te dalje prema Krajinskoj i Štajerskoj. Da završim u svakom slučaju treba kazati kako je bitka na gazu zrinskih, kako ona predstavlja važan segment hrvatske vojne prošlosti te po mom sudu ona iziskuje dalje istraživanja u smislu s jedne strane potrage za drugim i drugačijim povijesnim relima koji bi o tom događaju se dočeli, ali i dodatnoj kontekstualizaciji bitke u širem političkom, prostornom, društvenom i konačnosti vojnom kontekstu toga vremena. Zahvaljujem vam na pažnji, toliko od mene, otvoren sam za potencijalna pitanja, ako je bude bilo. Hvala puno Hrvoje na ovom odličnom izlaganju. Eto, otvaram prostor za